Prije dvije godine potonula je plinska platforma Ivana D u vlasništvu INE. Nadležno ministarstvo istragu je pokrenulo još 2021. godine u siječnju, ali javnost ne zna što se točno s tim događa. A INA, dok profitira na energetskoj krizi, štedi na uklanjanju svog otpada, a ulaže u nove bušotine. Prema našim informacijama, postoji i rješenje državnog inspektorata iz rujna 2021. godine o sanaciji bušotine i uklanjanju konstrukcijske platforme s morskog dna u roku od godine dana od izdavanja rješenja, što ne vidimo da se dogodilo. Prema istraživanju koje je za Greenpeace provela agencija Promocija Plus, više od 70% hrvatskih građana smatra da treba izvaditi Ivanu D sa morskog dna. Tražimo da se mjesto havarije trajno osigura od mogućih posljedica po okoliš i klimu, a potonula konstrukcija ukloni s morskog dna. EU i Hrvatska moraju napraviti hitan odmak od svih fosilnih goriva, uključujući i plin. Plin nije zelen, niti je čist, niti je tranzicijsko gorivo. Fosilni plin ubija klimu. Hrvatska ima golem potencijal za korištenje obnovljivih izvora energije, pogotovo energije sunca i pogotovo na Jadranu. Podsjećamo još jednom i vladu i premijera Plenkovića i ministra Filipovića da trebaju otkriti jadransko sunce, a plin ostaviti duboko u zemlji i daleko u prošlosti.